Pa nažalost puno nemamo vremena za slavlje, euforiju, jednostavno taktički jako dobro odrađena utakmica sa pristupom onakvim kakvi bi trebao biti pristup ekipa koja se bori za gol i život, i to je ono što me jako raduje. Igrači su stvarno reagirali pod velikim pritiskom jako dobro, međutim velim, euforije nema, već nas čeka sljedeća utakmica, jako malo vremena za oporavak, jako malo vremena općenito do kraja prvenstva i moramo biti svjesni da još uvijek nismo napravili veliku stvar, napravili smo puno, ali ne veliku još stvar, i da trebamo biti ponizni, ostati čvrsto na zemlji, opet raditi utakmicu 90 minuta ko da nam je posljednja, i onda će nas to odvesti na ono mjesto na koje mi želimo biti. Gorica, koju sam stvarno obožavao gledati, veliki karakter, isto tako vidite da i takve ekipe koje su top mogu upasti u jednu neku mini krizu gdje onda možete misliti kako je nama teško bilo, tako da očekujem i njihov veliki pritisak. Dugo nisu pobjedili, vjerojatno će se i kod njih to malo odraziti, ali u ovom trenutku razmišljam samo kako ćemo mi reagirati da limitiramo te njihove pokušaje gdje će oni sigurno i više riskirati, tražit će izlaz iz te krize, ali velim, to su sve detalji u ovoj ligi, detalji odlučuju, i nadam se da ćemo na ovoj euforiji ovog zadnjeg rezultata biti sutra koncentrirani. Ne, nažalost, Đira nam je otpao s treninga prije Varaždina, krenuo je zglob, tako da on nije u full treningu, i sad su nam otpali Musa i Petrak. Musa koji je dobio jedan udarac u stopalo nezgodan, nažalost neće se stići oporaviti, i Petrak koji je zašao zbog ozljede. Tako da, i Marić i zbog 3 žuta kartona, tako da u principu prisilili smo 3 igrača iz prvi 11 promijeniti, ali gledaj, u tom trenutku možda to niti nije loše da dobijemo malo svježe krvi nakon samo 2 dana oporavka, i mislim da to će biti ok, imamo dostojne zamjene.